Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, bio sam prije nekoliko godina na moru u mjestu Raslina koja nema izlaz, ima samo jedan ulaz i baš kako ide cesta baci se, teroristi bace, znači zapale i selo može izgoriti. Evo, bilo je sad prije prošlu godinu, skoro došlo i do kuća sve ponovno, ta raslina je stalno na meti tih srpskih terorista koji pale Hrvatsku na poziv Pupovca. I tako je bilo prije nekoliko godina. Bili smo dva dana pod pepelom, pod dimom, ljudi su plakali, polijevali su svoje zidove kuća, da ne, evo, bilo je, malo je bilo da nije došlo do kuća. I ja sam vidio tada poziv Pupovca da se pali Hrvatska i onda nakon toga drugom broju hvali se kako Hrvatska gori. I ja dođem ispred Pupovca, zapalim te novosti koje pozivaju na terorizam koji plaća Plenković sa našim novcima i mene uhite, stave me u ranice na dva dana, ne na jedan dan, na dva dana i voze me na županijski sud jer Državno odvjetništvo Republike Hrvatske traži mjesec dana za mene Remetinec što sam upozorio i što sam spalio primjerke koje pozivaju na terorizam, na paljenje Hrvatske. Da li vi Hrvatice i Hrvati možete misliti da umjesto Pupovca koji to poziva oni uhićuju mene i žele me strpati mjesec dana u Remetinec? Na Zrinjevac, na županijski sud. Dovezu me u marici vezan lisicama iza leđa. Kao nekog kriminalca. Stave me u ćeliju metar sa metar. I odvedu me sucu istrage. I sudac istrage, svaka mu čast, zove se Zoran Luburić. Inače, srpske nacionalnosti, zamislite vi, srpske nacionalnosti, kaže, nikad nisam zatvorio čovjeka zbog dva obična papira kada je zapalio što je zapalio i pušta vas na slobodu. I neće to učiniti. I pusti me na slobodu. Državno odvjetništvo se žali, traži poništavanje odluke i traži ponovno da se donese odluka da ja idem mjesec dana u Remetinec samo zato što sam upozoravao na poziv na terorizam, poziv na paljenje Hrvatske. Zar vi to možete misliti, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji? I onda tročlano županijsko vijeće, županijskog suda u Zagrebu donese rješenje da tu nema elemenata kaznenog djela. A sada, kada ova trojica Srba, četnika, znači četnika iz Plavna, iz Golubića, znači Stefan Grmuša, Ilija i Slobodan Žepina, skinu hrvatski barjak i smijavaju se što skidaju hrvatski barjak na dan grada Knina, pred dan grada Knina, i to stavljaju na društvene mreže, bili uhićeni od strane policije, a to isto državno odvjetništvo koje je mene htjelo strpati mjesec dana u Remetinec, njih puštaju i kažu da nema elemenata za pritvor. Znate zašto nema elemenata za pritvor? Zato što je Pupovac reagirao, zato što ih je Pupovac izvadio iz zatvora, zato što je on sigurno 100% išao prema Plenkoviću i prema sudbenoj državno-odvjetničkoj vlasti. Zato danas ako branite čast Hrvatsku, barjak Hrvatsku, ako se suprotstavljate pozivima na paljenje Hrvatska, vas uhićuju, a ove koji pale, ovi koji rade terorizam u Hrvatskoj, njih se pušta, ništa im se neće dogoditi. Dobit će 6 mjeseci uvjetno na godinu dana.
Zapamtite moje riječi, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, zato idemo u subotu u Knin, zato idemo u selo Golubići Plavno, idemo na skup. Hrvatski barjak je naša svetinja, hrvatska država je naša svetinja pod nazivom. Idemo u subotu u 11 sati okupljanje u centru Knina na trgu Ante Starčevića kod spomenika poginulim braniteljima i nestalim braniteljima. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ovoga je dosta. Ovog terorizma srpskog, velikosrpskog na čelu sa Pupovcem je dosta. Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za dom spremni, Bog i Hrvati, Hrvatska, Hrvatove, ja se odjavljujem za domovinu spremni.